priliku za isprati Gora Kokus, dva vezana poraza u Supersport HNL-u, Istra 1-9-6-1 dobila u šestestini finala protiv Zagore. Momčad koja igra četvrti rang hrvatskog klubskog nogometa, treću NL Jug, dvoboj s Istranima izborila je pobjedom protiv Labinskog Rudara. Gosti su na Borovišti zaigrali u nešto izmješanijem sastavu. Početak je bio nešto spori, a prva je zaprijetila Istra u 12. minuti. Zbunili su se domaći igrači, a iskoristio je to Blagojević koji je silovito naletio, ali je zaputao ravno Lukača. U 15. minuti će i Zagora prvi puta pokušati. Započela udarcem iz kuta, zatim je lopta došla do Blaževića koji je zapucao iskosa, ali kao i u prilici prije tamo gdje je bio protivnički vratar. Još ozbiljnije Zagora napada u 17. Uvertira je slična, korner s lijeve strane. Lopta je odletjela u buket igrača, ali skočio je najviše Ivan Krajina, te stresao Istrinu vratnicu. Nastavila je pritiskati Zagora osokoljena brojnim navijačima, međutim bez prave ugroze po Istrina vrata. Stoga idemo na 42. minutu kada je jedna duga lopta pronašla Elija Filea, koji je u glavom pucao pored vrata. A u sudačkoj nadoknadi Istra je otključala domaća vrata. Vuk je razigrao je Konga. Njegov ubačaj zahvatio glavom File, Lukač je obranio. Međutim, popratio je bila akciju do kraja te pospremio loptu za 1-0. Istra u nastavku u potpunosti preuzela kontrolu nad utakmicom. Prave prilike u drugom poluvremenu nije bilo sve do 70. minute. Tada Ekong mijenja stranu, ali udarac koji slijedi otišao je pored vrata. U 74. Istra udostručuje prednost. Bila je to odlična akcija po krilu koju su sudjelovali File, Lisica i Čujić. Lisica je bio taj koji je na kraju probio stranu i ubacio u sredinu. Dolan je tek bio dodir Francuza da lopta završi u golu za 2-0. Kako se to voli kazati, Istra je odigrala točno onoliko koliko je trebala. Kod nogometaša Zagore želja je bila nepobitna, ali usprkos energiji, naročito u prvom dijelu, nisu mogli previše te im najbolji rezultat u kupu i dalje ostaje četvrtfinale protiv Dinama iz 2008. godine, dok će Istra u sljedećoj fazi snage odmjeriti s Varaždinom.